U svoju crno-bijelu blagovaonicu u kojoj se ističu samo retro tapete želite unijeti malo živosti. Zašto to ne biste učinili izborom tanjura? Ovakvi su retro uzorci u posljednje vrijeme u modi, a u kombinaciji s ultramodernom bojom mente cijela će blagovaonica izgledati kao da ste se s bojama u njoj igrali u nekom programu za obradu slike. Osim postave za ručak, moderni tanjuri s uzorkom koji djeluje poput čipke dostupni su i kao desertni, a kavopije ili čajoljupce razveselit će i ove velike čaše. Riječ je o kvalitetnoj keramici koja osim svoje funkcionalnosti djeluje jako ukrasno. Svjesni smo toga da nisu svi ljubitelji žarkih boja. Zato, umjesto tirkizno plave, ovaj čipkasti set možete birati i u umjerenoj sivoj boji. Retro je u modi, pogotovo u ovakvoj bojemskoj varijanti. Međutim, nisu svi ljubitelji tog stila. Za takve imamo klasičnu ideju ljetnog posuđa. Međutim, mornarskom smo uzorku malo promijenili boje. Zašto tanjuri koji imaju upravo takav uzorak ne bi bili crveno-bijeli? Opet je riječ o kvalitetnoj keramici koja se može koristiti u mikrovalnoj pećnici i prati u perilici suđa. Birali crvenu mornarsku varijantu ili sivu ili tirkiznu čipkastu, možda je vrijeme da svoje raspoloženje pokažete upravo tanjurima i posuđem. Ovo definitivno odašilje poruku, ljeto je u punom jeku. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.